Pozdrav, ja sam Islav na inspektoru, u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Renault Grand Scenic sa 7 sjedala, vozilo je iz 2014. godine, te ima pređenih 188.000 km, vozilo je opremljeno 1.5 dizelskim motorom snage 81 kW, te od važnije opreme možemo izdvojiti prednja ksenon svjetla, prednja svjetla za maglu, imamo manja oštećenja na prednjem braniku, kao i ovdje. Manja ogrebotina na poklopcu haube, vozilo dolazi na čeličnim naplacima sa zimskim gumama. Vozilo je korišteno, ima tragove ogrebotine od kratke vožnje. Straga, stražnja stakla su tonirana, imamo krovne nosače, stražnje parkirne senzore. Također ogrebotina na stražnjem braniku. S ove strane imamo jednu blažu ogrebotinu koja bi se vrlo vjerojatno dala ispolirati. Straga, stražnja klupa u dobrom stanju, imamo treći red sjedala. Sjedala su individualno pomična, također imamo i stoliće za stražnje putnike. Sva četiri prozora na struju, retrovizor električno podesivi i sklopivi, vozačevo sjedalo podesivo po visini, bočnice u ok stanju za kilometražu. Vozilo ćemo i pokrenuti. Vozilo uredno radi, nema nikakvih grešaka na kontrolnoj ploči, te od važnije opreme možemo izdvojiti digitalni instrument ploču, GPS navigaciju, kožni multifunkcionalni volan s tempomatom, dvozonsku automatsku klimu, USB priključak i vozilo smo također pregledali s našim dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Izvrstan povoljan obiteljski automobil sa 7 sjedala s jako pouzdanim motorom. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostaroj platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Čekam vas na probnoj vožnji, hvala i lijep pozdrav.